Dobrodošli u još jednu emisiju iz srca Europe. Danas su gosti otvorenog studija u Europskom parlamentu hrvatski zastupnici Dubravka Šuica, Ivan Jakovčić i Davor Škrlec, te Lahorka Ropac iz ureda Hrvatske gospodarske komore u Briselu. Dobro nam došli. 4 godine članstva Hrvatske u Europskoj uniji obilježavamo ovoga ljeta i to u punom jeku turističke sezone. Prilika je to i da pogledamo detaljnije koliko je turizam kao tema prisutan u Briselu, u europskim institucijama, koja je dodana vrijednost hrvatskog članstva za turizam u Hrvatskoj, što je bolje, u čemu zaostajemo, što smo naučili, a koje smo znanje predstavili i promovirali u Europi drugima. Razgovarat ćemo o aktivnostima hrvatskih zastupnika u određenim područjima turizma i onim područjima koje su povezane s turizmom, kao i pitanjima kakav nam turizam u Hrvatskoj treba. No danas nam stiže i dobra vijest iz Brisela koja je bitna za turizam hrvatskog juga. Potpisana je odluka o financiranju velikog projekta Cestovna povezanost s Južnom Dalmacijom, projekt koji uključuje izgradnju Pelješkog mosta. Koje su vaše reakcije na konačno zatvorenu financijsku konstrukciju Pelješkog mosta i njegova izgradnja do 2021. ili 2022. godine, gospođo Šuica? Moja reakcija vam je poznata. Dakle, ja sam danas presretna što se taj veliki projekt konačno može realizirati. Do sada je bilo ideja, ali nikada nije bila zatvorena financijska konstrukcija. Sada je jasno, s obzirom da su 85% sredstava iz Europske unije nepovratnih, da će se taj projekt sigurno realizirati. Nama je to jako važno. Ja sam i danas već rekla da moj grad, moj Dubrovnik, neće više biti otok i sretna sam zbog toga, jer ponekad smo zaista se osjećali kao na otoku, što ne znači da je loše na otoku, ali u svakom slučaju zbog turizma i zbog svega onoga što Dubrovnik treba i što Dubrovnik jest, neophodna je prometna povezanost i zato Pelješki most, premda je u nekoliko navrata bivao kontroverzan i nije bilo konsenzus oko njega u hrvatskoj javnosti, malo po malo mislim da smo postigli konsenzus i da nije nijednom hrvatskom građanu danas žao što će se taj dosta veliki novac uložiti u hrvatski jug. Smatram da je hrvatski jug dosta dao za neovisnost Hrvatske i sam Dubrovnik i da je došlo vrijeme da se to i nama vrati. Gospodine Jakovčić, Istra je dobila tunel Učku davno, a Dubrovnik, eto, tek sada... Da, to je za vrijeme komunizma. Šalim na stranu, ja mislim da je to naravno odličan korak. Međutim, želim gledati i kao izvjestitelj na kraju kraja u Europskom parlamentu za Jadransko-Jonsku makroregiju, gdje smo spominjali naravno i Pelješki most. Želim vjerovati da u stvari, kada govorimo o berlinskom procesu kojega ima Europska unija prema Zapadnom Balkanu, da nam je neophodna jedna prava Jadransko-Jonska autocesta koja će početi tamo negdje u Trstu i završiti negdje u Grčkoj igumenici. Mislim da je to ono što je krajnji cilj čitavog ovog procesa kojega radimo i tu bi, naravno, Pelješki most je jedan vrlo bitan element za nas u Hrvatskoj, ali gledajući strateški sve zajedno, mislim da trebamo i kao zemlja, i kao vlada, i kao država inzistirati upravo na tome da nam Europska unija maksimalno pomogne u financiranju Jadransko-Jonske autoceste. Tek tada će sve to skupa biti zaista u punom smislu pravo rješenje za uopće bilo kakvu komunikaciju i prometnu infrastrukturu u Hrvatskoj. Gospodin Škrlec, koja je vaša reakcija? Dakle, radi se ipak o jednoj do sada najvećoj investiciji Europske unije u infrastrukturu u Hrvatskoj do sada, dakle sveukupno više od 500 milijuna eura. Koje su vaše reakcije? Što zapravo to znači ne samo za hrvatski jug? Pa ja bih tu istaknuo tri, ja bih rekao, važne stvari koje kolegice Dubrovka i Nino nisu rekli. Prva je da ovaj most će znatno ubrzati ulazak Hrvatske u šengenski prostor. Dakle, mi ne znamo kada će zapravo Bosna i Hercegovina ostvariti uvjete i kada bi se to moglo dogoditi. Ne može se reći da bi to bio uvjet, ali će sigurno biti, ja bih rekao, olakotna okolnost koja će zapravo ubrzati taj proces, gdje više neće biti prepreka da Hrvatska možda i do predsjedavanja ili barem za vrijeme predsjedavanja počne ostvarivati, znači, taj važan uvjet. Drugi je da će to sigurno približiti, ja bih rekao, i Pelješac, ali i Korčulu, Lastovo, Mljet, dakle, neke neotkrivene dijelove, pogotovo Lastovo i Mljet za turizam, pogotovo one koji bi trebao rasti na onim nekim održivim principima. I treće,
što je zapravo pokazuje kada se neki projekt dobro pripremi, da onda nema problema za odobravanjem i financiranjem od strane Europske komisije, s time da je Pelješki most zbog svoje vrijednosti, dakle preko 70 milijuna eura se mora tražiti mišljenje komisije za sve ono što ispod 70 milijuna eura ne treba, ali je, ja bih rekao, dobar znak ako dobro pripremiš, onda neće biti problema oko financiranja i realizacije ovog projekta i to je poruka zapravo drugima koji ulaze u takve infrastrukturne projekte, da li oni bili u transportu ili u nekom drugom sektoru, znači potpuno svejedno. Pratit ćemo naravno sve ove radove oko Pelješkog mosta i naravno oko Jadransko-Jonske ceste u idućim godinama. Na Europskom parlamentu postoji odbor za promet i turizam koji je odgovoran za pitanje zajedničke politike za željeznički, cestovni, zračni i pomorski promet, te promet unutarnjim plovnim putovima kao što su zajednički propisi za prijevoz unutar Europske unije i uspostavljanje i razvoj transeuropskih mreža na području prometne infrastrukture. Također se bavi i poštanskim uslugama i turizmom. I tu smo sada konačno kod turizma. No prije nego započnemo pitanje svim sudionicima, sa molbom za kratki odgovor, kakav je danas, 2017. imidž Hrvatske kao turističke destinacije i koliko je turizam postao dio prepoznatljivog hrvatskog brenda u Europi, gospođo Šujec? Ja mislim da je imidž Hrvatske solidan kad je turizam u pitanju i da smo zapravo imamo ogromne komparativne prednosti u odnosu na sve druge turističke destinacije koje zbog razno raznih razloga nisu danas tako prijemčljive kao što je to Hrvatska. I ja mislim da možemo samo raditi na tome da ostane takav imidž i da nekim našim krivim razvojnim projektima ne uništimo taj imidž koji Hrvatska ima kao brend danas u svijetu. Nedavno je u Zagrebu na jednoj velikoj konferenciji o brendiranju i brendovima u Hrvatskoj pala riječ da je Hrvatska zapravo, da su Hrvatska su mediteranska vrata prema srednjoj Europi. Gospodine Jakovčić, može li se ta činjenica da su zaista Hrvatska su mediteranska vrata prema srednjoj Europi iskoristiti još na bolji način za još bolje brendiranje Hrvatske kao turistička destinacija? Naravno da može. Mislim da ipak mi trebamo pogledati da imamo na neki način dva različita modela, dva različita tipa dolaska u Hrvatsku. Jedno je ono što je Istra, dolazak automobilima, jedno je što je Dubrovnik, dolazak avionima. Dakle, već tu imamo jednu vrstu gdje mi moramo odgovoriti tržištu koje nas želi, koje nas treba, koje nas voli i gdje smo jako zamijećeni. Ja mogu reći, mene kolege zastupnici i kolegice zastupnici, svaki drugi me pita, barem u mojoj grupi sigurno je slično i kod gospođe Šuljice, pa daj preporuči mi neku destinaciju, preporuči mi gdje da ide na odmor. Ja sam već organizirao za nekoliko njih odmor u Istri ove godine. Jedan je kupio čak i kuću prošle godine jer je se zaljubio u Istru. Dakle, mi imamo jako pozitivan imidž ovdje, to nema nekakve dileme, to se potvrđuje iz dana u dan, ali kažem, morat ćemo dobro razmisliti kako želimo dalje razvijati turizam, na koji način želimo privući, pa mogu reći otvoreno, goste malo i dubljeg džepa na kraju krajeva. I to su sve elementi o kojima ćemo morati razgovarati ili o kojima moramo razgovarati već danas da bi nam sutra bilo još bolje kad govorimo o turističkom sektoru. Gospodin Škrlec, naravno vas moramo pitati i što je sa održivim turizmom, jer dolazite iz stranke Zeleni. Dakle, koliko je Hrvatska odmakla na tom području? Hrvatska kao destinacija održivog turizma, OPG-ovi je šlagvort u Hrvatskoj, sve je to popularnije. Koliko smo otišli i koliko smo napredovali u ovih nekoliko godina članstva u Europskoj uniji? Pa napredovali smo znatno, ali ja bih rekao da možemo još i bolje, dakle pogotovo ako idemo koristiti sredstva koje imamo na raspolaganju u fondovima Europske unije. Hrvatska je prva članica Europske unije koja je preko 40% svog prostora zaštitila da su ili nacionalni parkovi ili parkovi prirode ili zaštićena područja. Sada je zapravo, ja bih rekao, dobar početak da ta područja na neki način stavimo u funkciju, da ona i donose zapravo prihod na način da ne da budu samo sredstva ostvarivanja profita, nego da budu ono što sam već nekoliko puta čuo od recimo planarskih vodiča, od turističkih radnika, da smo prije živjeli sa prirodom, nakon suživote sa prirodom, a da se danas gleda samo profit. I upravo zbog toga što nismo razvili taj segment turizma dovoljno, zapravo imamo sad šansu da, ja bih rekao, i izvan Europe prodamo to, da evo vidite, kod nas možete zapravo doći kao turisti, ali uživati u prirodi kao što se recimo radilo možda prije 50, 70, 80 godina.
dok se recimo, ne znam, naši djedovi bili ovoga mladi, a da sve to zapravo potakne, dakle, još ste rekli, i razvoj obiteljskih gospodarstva i u smještenim kapacitetima, dakle, da oni dožive autohtoni boravak u toj okolini, ali za proizvodnju zdrave hrane. Dakle, to je sve nešto što mi zapravo možemo, dakle, koristiti sredstva Europske unije za razvoj tog nečitog dijela turizma, a da opet turizam, dakle, je isključivo u nadležnosti država članica. Dakle, ne može doći nikakva direktiva iz Brisela koja će definirati kako treba razvijati turizam. Dakle, na nama je da koristimo druge segmente, da ih dobro posložimo i da to zapravo usmjerimo, znači, u razvoj onoga što se zove održivi turizam. Hrvatska gospodarska komora, gospođo Oropac, vi radite ovdje u uredu Hrvatske gospodarske komore u Briselu. Naravno, vrlo pomno pratite isto što se događa sve na području turizma. Na koji način vi kroz vaš ured ovdje također pridonosite promoviranju Hrvatske kao turističke destinacije, brendiranje Hrvatske na različitim područjima vezani uz turizam, vezani uz zdravu hranu? Tako je. Hrvatska gospodarska komora ima ured u Briselu od 2000. godine i mi naravno da pratimo šta se dešava u turizmu i da samim ulaskom u Europsku uniju, kad smo postali članica, su se otvorile neke nove mogućnosti. Ono što mi nudimo našim tvrtkama koje se bave turizmom, odgovaramo na njihove upite prvenstveno i pokušavamo ih spojiti sa potencijalnim poslovnim partnerima, naravno sve u suradnji sa Uredom turističke zajednice u Briselu. Također, u Hrvatskoj gospodarskoj komori postoji sektor za turizam koji ima nekoliko strukovnih udruženja, na primjer strukovno udruženje hotelijera, zajednica obiteljskog turizma, kamping turizma i tako dalje. Ono što se njima otvorilo da, znači, sada lobiraju za svoje interese, da sudjeluju u javnim konsultacijama po pojedinim pitanjima koji se tiču turizma i da na taj način daju svoj doprinos i utječu na donošenje budućih direktiva i regulativa. Mi smo već i prije ulaska u EU organizirali promociju naših županija i regija. Organizirali smo 2009. godine promociju Istarske županije, njenog turizma i poljoprivrede, promociju Krapinsko-Zagorske, Šibenske županije i tako dalje. Dakle, široki je dijapazon usluga i aktivnosti koje mi u našem uredu možemo napraviti za naš turizam. Na kojim područjima turizma vidite prednost Hrvatske u odnosu na konkurente? Znamo da je konkurencija vrlo velika. Gdje Hrvatska je napredovala ovih nekoliko godina, a gdje još zaostaje, gospođo Šuljce? Kao što je gospodin Jakovčić malo prije rekao, da postoje različiti gosti koji dolaze u Istru i drugi koji dolaze u Dubrovnik. Isto tako, cijelo vrijeme imamo razgovore oko takozvanog elitnog ili kvalitetnog turizma i masovnog turizma. Vrlo je teško razgraničiti jednu destinaciju i učiniti samo destinacijom kvalitetnom, a da nema masovno. Kad govorim masovni danas, to se odnosi na kruzerski turizam, nažalost, i tu je Dubrovnik u tome prednjači. Postoji veliki problem koji prijeti Dubrovniku da više ne bude tako atraktivna destinacija kao što trenutno jest. Ono na čemu cijelo vrijeme radimo i što smo se trudili dok sam još bila i gradonačelnica i sada, jest da imamo cjelogodišnji turizam i to je ono što želimo postići u Hrvatskoj, da se disperzira broj turista tijekom cijele godine. To je ono što nismo uspjeli, još uvijek imamo nešto što zovemo sezona, posezona i tako dalje. A mislim da je Hrvatska baš tu idealna destinacija s obzirom i na položaj geografski, ali s obzirom na klimatske uvjete i na sve ono što može ponuditi da bi bila konkurentna u odnosu na te druge koji imaju samo plaže. I na tome zaista turistički djelatnici i eksperti trebaju malo više poraditi. Ono što se dogodilo zadnje vrijeme, jest, govorimo o održivom turizmu, dogodilo se da je UNESCO poslao na neki način kritiku, a i mislim čak da je to neka obveza u odnosu na grad Dubrovnik, da u jednom trenutku ne može više biti od 8000 gostiju unutar same stare gradske jezgre. UNESCO brine o svojim spomenicima i mi sami moramo brinuti o njima i ne činiti da su oni prenapučeni, da turistima stacionarnim koji borave u hotelima sa 5 zvjezdica činimo nemoguć boravak u tom gradu zbog takvih gužvi. Znači, puno je tu još posla za naše turističke djelatnike, ali i za razne gradske mjesne vlasti da to na neki način učine izbalansiranim i da taj turizam zaista u Hrvatskoj bude konkurentan i bude u odnosu na druge vrlo privlačan.
I još jedno potpitanje, s obzirom da dolazite iz Dubrovnika, gdje je došlo i do promjene na čelu grada, očekujete li promjene vezane uz turizam? Trebalo bi promjena. Mladi gospodin gradonačelnik Franković dolazi iz oblasti turizma i trebao bi možda malo bolje razumjeti taj turizam, ali neće to biti teško. Neće to biti tako lako promijeniti, jer to su trendovi koji se trebaju dugoročno planirati. Konkretno kad govorimo o kruzingu, kruzerskom turizmu, onda oni imaju sve već unaprijed po godinu, dvije, tri dana uplaćene ture i tako. Potrebno je to puno, puno sustavnije strateški promišljati da bi se taj turizam zaista izbalansirao i da bi odgovarao svakom od naših mjesta. Dakle, i onome turizmu unutrašnjosti. Mi imamo danas turizam u Zagrebu koji, ako pratite brojke u Zagrebu, vidite da je Zagreb postao turistička destinacija. Zagrebački advent i tako dalje. Znači, vrlo, vrlo je bitno promišljati turizam s razine države, ali i naravno regionalno i vidjeti što kojemu području najbolje odgovara. Gospodine Jakovčić, dolazite iz najrazvijenijeg dijela Hrvatske kada je riječ o turizmu. Što je prioritet Istri danas u području turizma, na čemu se radi i može li Istra biti pravi primjer održivog turizma ne samo za ostale dijelove Hrvatske, nego na Mediteranu općenito? Koji je tajni recept uspjeha Istre ili će to možda ipak ostati tajna? Neće ostati tajna. Jedna od recepta, sad ću se ispraći šala, ali to je gospodin Miro Dragičević svojedobno rekao na HTV-u, kad je rekao da jedan od razloga je politička stabilnost u Istri, gdje nije bilo promjena. To su njegove izjave, on je jedan od najjačih stručnjaka. Zato mi tražimo stabilnost, pa ja, mi se nadamo da će stabilnost. To je na vama da se izborite za stabilnost. Mi smo se to izborili i nije bilo promjena. Ali, malo šale, ali i zbilje u svemu tome, jer smo imali jedan kontinuitet u ideji kakav turizam želimo. I Istra je danas sa svojim kapacitetima blizu Dubrovnika, sa smještenim kapacitetima u pet zvjezdicama, a kad gledamo, a dobro, Dubrovnik je i manja destinacija, naravno i manji prostor je, ali količina hotela s pet zvjezdice i četiri zvjezdice u Istri je danas vrlo velika već. Kamping destinacija od četiri zvjezdica isto tako vrlo velika. Znači, išli smo na kvalitetu, to je prva stvar uz more, i druga vrlo bitna stvar je turizam u unutrašnjosti, koji nije postojao. Ja sam jedan od tih koji je to inicirao, jer je bilo vidljivo da i istarska unutrašnja sa toliko napuštenih kuća, sela, ovo, ono i tako dalje, propada, a veliki je resurs za razvoj turizma. Zašto mogu u Toskani nešto u Provansi napraviti u Andaluziji, a mi ne možemo? I prije, ne znam, 20 godina krenuli smo sa raznim bankama, kreditiranje, čak smo plaćali arhitekte da ne bi ljudi napravili neku grešku, da ne kažem glupost, na starim kućama. I to je suradnjom javnog i privatnog sektora na kraju uspjelo se napraviti nešto da mi danas, u stvari, najveći jedinstveni hotel u Istri i unutrašnjosti Istri. Imamo tisuće ležaja u unutrašnjosti Istri. I to je veliki, da tako kažem, kapital. Šta još? Pa evo, sad ćemo polemizirati, kolega Škrlec i ja. Golf. Imamo jedno golf igralište za turizam u Hrvatskoj. Austrija ima 150 golf igrališta. Koja je ekološki svjesna zemlja? Pa ja mislim da je Austrija malo svjesnija nego mi. Ali ih ima 150 golf igrališta. Treba nam barem pet u Istri, ne znam, nekoliko njih u Dalmaciji. Barem to nam treba, da bi proširili turističku sezonu. Barem jedan u Dubrovniku. Dobro, mislim da o golf igralištima ćemo napraviti posebnu emisiju, ali gospodin Škrlec, Hrvatska nije samo more i obala, već i unutrašnjost planine, rijeke, jezera. Koliko je po vašem mišljenju dovoljno promoviran ovaj kontinentalni dio Hrvatske koji također nalazi se samo nekoliko sati vožnje autom od europskih središta? Možemo li očekivati i neku spektakularnu akciju s vaše strane i za kontinentalnu Hrvatsku, kao onu kada ste nedavno pokrenuli akciju protiv otpada u Jadranu? Da, neću ići ironiti, nego ću planinariti. Dakle, malo razlika od onoga što se tiče ovoga sprečavanja otpada u moru. Dakle, nacionalna kampanja koja je krenula sada sa praktički svjetskim danom zaštite okoliša. Uskoro će se pojaviti reklamni materijali na ulazu u gradove, luke, trajektima koji će podsjetiti svijest kod ljudi da zapravo ne treba bacati otpad u moru i da je to prvi zapravo način kako sprečavati da dolazi do zagađenja. Ali što se tiče ovog kontinentalnog turizma, da, bit će jedno iznenađenje krajem lipnja. Organiziram ovdje izložbu u Europskom parlamentu predstavljajući projekt Via Dinarica. Dakle, projekt koji je zapravo regionalnog značenja, gdje se promovira jedna planinarska pješačka i biciklistička staza, dakle tri zapravo staze paralelno, koje idu od Slovenije do Albanije
i naravno da tu Hrvatska igra jednu najveću ulogu i upravo će taj dio biti ovdje promoviran. Ali da je zapravo možda to i više poznato izvan granica Hrvatske nego Hrvatske je to da je National Geographic, dakle poznati svjetski časopis, američki zapravo, to proglasio krajem 2016. godine kao jednu od najboljih destinacija 2017. gdje netko ko želi zapravo uživati u prirodnim ljepotama, konzumirati lokalno proizvedenu zdravu hranu, naravno boraviti na svježem zraku, radi se o smještenim kapacitetima, upravo ćemo to promovirati kao jednu jako dobru turističku destinaciju koja ima dakle regionalni značaj, ali prvenstveno dakle, da diže lokalnu ekonomiju i da pokaže i prirodna i kulturna bogatstva koja zapravo ta staza sadrži. Dakle, samo da kažem ukratko, to prolazi do Dinaridima, dakle prolazi se jedna staza ide preko Velebita, Dinara i onda dalje ulazi u Bosnu. Jedna ide dijelom preko otoka, dakle neko ko malo želi i recimo roniti ili plivati uz put. I treća znači, koja ide zelenim pojasom znači, unutra kroz Liku, dakle svako može zapravo birati i birati dio koji će proći, da li će proći sve za vrijeme godišnjeg ili će ići u više navrata, to je ovoga, sad ovoga osobni zapravo afinitet. To isto radimo u suradnji sa Hrvatskom gospodarskom komorom, znači predstavništvo u Briselu, gdje ćemo organizirati treći dan, znači prvi dan je izložba koja traje tjedan dana, onda je konferencija i treći dan je predstavljanje turoperaterima, znači Beneluxa, o potencijalima te Via Dinarike kao turističke ponude Hrvatske. I nadam se da ćemo uspjeti čak i organizirati studijski posjet novinara koji predstavljaju i turističkih radnika koji predstavljaju znači, zajednicu ovdje, da u rujnu posjete dio znači, Via Dinarike kroz Hrvatsku i time zapravo doprinijeti, ja bih rekao, na pravi način promociji turizma Hrvatske u EU. I na samom kraju emisije htio bih vas pitati sa molbom za kratki odgovor. Gdje vidite Hrvatsku za 10 do 20 godina kao turističku destinaciju? Kakvog turista mi trebamo? Kako će izgledati Hrvatska 2030. godine kao turistička destinacija, gospođo Ropac iz Hrvatske? Pa Hrvatsku vidimo kao svakako turističku destinaciju sa još boljim i većim imidžem koje će ugostiti turiste koji će biti sve više modernizirani, digitalizirani i znači jednu razvijenu turističku zemlju. Gospodine Jakovčić. Pa skoncentrirat ću se samo na Istru. Ako napokon jedna pametna hrvatska vlada omogući da se Brijune obnovi kako treba, onda će Istra biti apsolutno najatraktivnija destinacija, možda ne na planeti, ali tu negdje. Prema tome, ajmo napraviti Brijune i imajmo nešto što zaista nitko nema. Gospodine Škrlec. Nešto što danas nitko nije spomenuo, pristupačni turizam. O tome smo imali konferenciju prošle godine u Splitu. Dakle, mi imamo danas 80 milijuna građana u EU sa invaliditetom, da li trajnim ili privremenim. Taj udio će se, nažalost, povećavati. Evo, i mi ćemo ovdje stariti, dakle, za 10 godina ćemo i mi biti zainteresirani da sadržaj koji se nude u našem turističkom sektoru budu pristupačni ne samo od smještajnih kapaciteta, nego i plaže, nacionalni parkovi, parkovi prirode, drugi sadržaj kulturni, znači koji želimo pokazati turistima i upravo je to način kako možemo povećati ulaganje u turizam da privučemo i one u kategoriju turista koji danas, nažalost, ne mogu doći jer je vrlo malo naših smještajnih kapaciteta, pogotovo drugih prilagođen, znači osobama s invaliditetom. I ovim riječima stigli smo do kraja današnje emisije Iz srca Europe. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studiju, a to su danas bili zastupnici Dubravka Šuica, Ivan Jakovčić, Davor Škrlec, te Lahorka Ropac iz Ureda Hrvatske gospodarske komore u Briselu. Ja sam Alen Legović, do skorog javljanja u novom izdanju Iz srca Europe.